Istraživanje glazbene povijesti Broda na Savi i Slavonskog Broda pokrenuo je Državni arhiv 2011. godine. Tada je predstavljena izložba Franjevački samostan i Hrvatsko pjevačko društvo Davor u glazbenom životu Broda na Savi. 2012. uslijedilo je Sveto rock'n'roll, izložba o povijesti roka. 2013. ciklus je nastavljen Brodsko-posavskim vremeplovom u zvucima tambure. Arhiv je izložbom na jednom mjestu kroz fotografije, plakate, isječke iz novina te tambura eksponate ispričao priču o tome kako je nastala i kako živjela tamburaška glazba u Brodsko-posavskoj županiji. Brod je jedno veoma važno sjedište i središte tamburaške glazbe, jer već 1871. godine je osnovano prvo građansko društvo, Hrvatski pjevačko društvo Davor, a onda je 1883. godine osnovan i tamburaški orkestar, odnosno tamburaški zbor, kako su tada zvali. Pa čak i ženski zbor, za koji ja nisam znao uopće da postoji, nego ga imaju u arhivu. To je raritet, jer u to vrijeme su ženski zborovi bili zaista rijetki. Početkom 20. stoljeća pojavljuju se utjecajnija društva u Slavonskom Brodu, Kobašu i Šamcu, a između dva svjetska rata značajno je spomenuti radničko-prosvjetnu grupu Sloga. Najsvjetliji trenuci tamburaške povijesti počinju od 70. godina. Konkretno 1973. godine je osnovan tamburaški orkestar Erkuda Đurosalaj, koji je napravio najviše po tom pitanju, najveće uspjehe, najviše nagrada odnio. To se upravo vidi na ovoj izložbi u vitrinama se nalaze te njihove zlatne i srebrne brončane povelje. Od 78. godine do 85. godine on je bio, odnosno do 92. u vrhu tamburaške glazbe tadašnje države, zajedno sa orkestrima iz Samobora, Zagreba i Subotice. Zlatni, srebrni, brončani i ne znam kakvi sve ne. Na Varaždinskoj smotri muzičkih društava djece i omladine Hrvatske višestruko nagrađivan. Nažalost, tamburaški orkestar se gasi, no glazba ne prestaje živjeti, pa i tijekom te neposredno nakon Domovinskog rata. Tamburaška glazba zapravo je odraz nacionalne pripadnosti, jedinstva duha tog ratnog vremena. Da bi od 2000. godine nastavljeno ali mnogi tamburaški sastavi koji su sačinjeni od mladih članova. Tamburaška glazba doživjela je pravi procvat, javljaju se vrsni glazbenici i sastavi, a sve kulminiralo 2007. kada Slavonski Brod ponovno dobiva veliki tamburaški orkestar. 142 godine povijesti tamburaške glazbe u Brodsko-posavskoj županiji vrijedno je uz pomoć suradnika pripremio Državni arhiv, no to nije kraj priče. Slijede još dvije izložbe kojima će biti zaokruženo istraživanje glazbene povijesti Grada na Savi. Izložba posvećena pjevačkom zboru Erkuda Đurosalaja, jer mi znamo da je taj Erkud doista harao područje bivše, ondašnje, dakle, države, baš slično kao i tamburaši Đure Salaja. I onda bi završili onako malo sa, recimo, građanskom glazbom, tu će biti dosta i malo građanskom melosa, da kako to je harmonikaši, odnosno mi znamo da je dubok trag u harmonikaškoj glazbi ostavio Bela plemeniti Pant. Evo, mi se na taj način, dakle, možemo odužiti i redje, da, zapravo da. I time bi taj ciklus petogodišnji završio, dakle, 2000, ako Bog da, i 15. godine. U međuvremenu ovu vrijednu izložbu, koja još jednom svjedoči da je Slavonski Brod neizostavni centar tamburaške glazbe, možete razgledati sve do kraja siječnja 2014. godine.